Nalazimo se u prostorijama HSS-a. Tu će se odviti potpisivanje koalicijskog sporazuma. A sporazum će potpisati HSS i HKS. Gospodine Tonkoviću, što imate za izjaviti za gledatelje Glinati i za Glinjane? Pa evo, pozdravljam sve slušalce i gledalce vaše postaje. Pa mi danas potpisujemo listu za gradsko vijeće i nadamo se da će nam građani dati podršku. Zastupat ćemo poštenje ko što smo do sad podržavali u gradskom vijeću i mislim da evo i Grudinić koji je vodio gradsko vijeće da je to jako dobro vodio, a i ja sam poznat i da sam uvijek se borio za pravicu u gradskom vijeću. I mislim da će naša lista proći i da ćemo biti korektor poštenja u gradskom vijeću. Gospodin Grudinić, vaša izjava prije samog potpisivanja? Pa ja evo pozdravljam sve slušateljice i gledateljice, kao i gledatelje vaše postaje. Evo ja se zahvaljujem gospodinu Tonkoviću na dosadašnjoj suradnji i ja mislim da ćemo mi uspješno surađivati u narednom periodu. Evo naredne 2,5 godine uspješno smo mislim radili u gradskom vijeću. Ja sam vam našao dužnost predsjednika gradskog vijeća u zadnjih 13 mjeseci i mislim da su gledatelji, odnosno građani grada Gline prepoznali to i da će nam na narednim izborima dati podršku. Mi ćemo se zalagati za njih, znači moramo riješiti ove probleme u gradu, ovih zapuštenih objekata, moramo riješiti obilaznicu grada jer to nama pričinjava u zadnje vrijeme sve veći problem u ovoj Hrvatskoj ulici. Sve je dobro dok niko još nije stradal, jer tu je veliki promet, a čini mi se u zadnje vrijeme da će biti i sve veći, jer širi se proizvodnja u drvnom centru, a i kreće i tu veliki put, pošto su cestarine porasle, bojim se da će i veći tranzit krenuti kroz ovo naše područje, da će biti sve veće gužve. A kao i tu nadolazeća turistička sezona, tako da mi ćemo se zalagati, znači da se obilaznica grada Gline što prije napravi, a i ovi objekti znači da se probaju rješavati, jer ovo je ekološka bomba u centru grada, a bojim se da će to biti veliki problem i za sigurnost građana. Evo, ja se zahvaljujem. Gospodo, želim vam uspjeh u izboru za vijeće i sada ćete valjda pristupiti potpisivanju, zar ne?